Gradonačelnik Vojko Obersnel danas je primio 57 učenika srednjih škola koji su na državnim i međudržavnim natjecanjima i susretima osvojili prva tri mjesta u prošloj školskoj godini, i to u znanstvenom i umjetničkom području. Sudjelovao sam uglavnom po liniji kemije i fizike na natjecanjima, te sam sudjelovao na svjetskoj i europskoj znanstvenoj olimpijadi i osvojio srebro i broncu. Mi smo osvojili prvo mjesto na odjelu kao ekologije sa, znači, tapiserijom od Filca Nevune, i osvojili smo drugo mjesto, ja i moja prijateljica Lila Hođić, sa izradom nekih cijevi od keramike, neke instalacije. Ovo priznanje mi znači dosta, jer ono, ipak je to nešto osobno i onda znači da sam nešto postigao u životu. Veliki srebrni uspjeh postigli su i mladi glazbenici, violinistica i harmonikaš. Osvojili smo na 53. hrvatskom natjecanju u disciplini glazbe i plesa. Naša kategorija je bila duo i osvojili smo drugu nagradu. Iskustvo? Pa, iskustvo je svakako fenomenalno nakon svakog natjecanja. Prvo treba marljivo raditi i trenirati, onda nakon toga svi budemo sretni kad se trud isplati. Važno postignuće, tvrde, ostvarili su zahvaljujući svome mentoru. Mučio sam ih dugim probama, često svakodnevnim van rasporeda, ali se isplatilo, rezultati su tu. Gradonačelnik je pohvalio i uručio priznanja i učenicima i mentorima, a pročelnica za odgoj i školstvo naglasila je kako srednjoškolce grad Rijeka podržava stipendijama. Evo, upravo u tijeku i otvoreni natječaj za stipendiranje 100 studenata, odnosno učenika srednjih škola, upravo prema kriteriju darovitosti. Svake godine sve više nagrađenih učenika, pa se u ovoj školskoj godini očekuje još i više.